Pa evo, ulazimo u posljednju godinu mandata ovog saziva Sabora. Moram reći, ne sa pretjerano velikim očekivanjima i bojim se da se obrasci ponašanja vladajućih, pa pomalo i nas iz oporbe, na neki način repliciraju iz mandata u mandat. I evo imamo na stolu, upravo i to u ovom prvom tjednu zasjedanja, nekoliko važnih zakona koje je predložio vladajući HDZ sa svojim koalicijskim partnerima, koji su bitni, koji su važni, ali koji ni na koji način nisu uvažili, ne respektirali niti ono na što je upozoravala oporba, ni na što upozorava stručna i opća javnost. Dakle, idemo sa razgovorom o zakonu o izbornim jedinicama, koji je važan, bitan zakon. Potpuno ignorirano je sve ono što je bitno, što je važno u tom zakonu da se promijeni, a neće se promijeniti. Neće se čak ispoštavati, ja bih rekao, ni u onom ustavnom, odlukom Ustavnog suda, zahtjev da to budu i prirodne granice regija, županija, gradova i tako dalje. I nema nikakve sumnje da će taj zakon u takvom obliku, za kojeg se čak ne zna koga je radio, da će proći. Puno važniji je zapravo paket zakona i ono što možemo očekivati u mjesecima koji slijede na početku, dakle, ove zadnje godine mandata, i taj to stvaranje dojma, iluzije da se poklanja, da se daje, da vlada vodi računa o građanima, i onda se tim dojmom zapravo građane koji osjećaju teret padajućih plaća sa ovom inflacijom, taj teret čini još manje snošljivim nego što bi bilo da se vlada pošteno i odgovorno odnosi prema davanjima koja su rezultat enormnog povećanja proračuna zbog inflacije i velikog priljeva sredstava kojeg imamo iz evropskih fondova. Dakle, cijela ta austerity politika koja se vodila 2000. godina je promijenjena i na tragu onog što Europska unija prakticira, evo i ova vlada ide sa idejom kako preraspodijeliti višak novca. Slabi, ugroženi, mislim na one socijalne kategorije, posebice na umirovljenike, neće dobiti zapravo ništa ili vrlo malo, a stvarat će se dojam u nekakvoj velikoj brizi. Nema sustavnih rješenja, nema reformi, nije ih bilo 3 godine, neće ih biti niti u zadnjoj godini mandata. Dakle, 7 godina imamo ad hokratski sustav upravljanja ovom zemljom. Dakle, traže se ad hoc rješenja, privremena rješenja, helikopterski novac se dijeli onako kako se to procjeni da je politički oportuno, koga to treba od biračkog tijela kupiti, koga korumpirati, a niti jedna ozbiljna reforma, a pogotovo ne ono što oni nazivaju, nije niti započeta. Hrvatska je propustila priliku i ovom mandatu konsenzualno izabrati prioritete svojega budućega razvoja. Imali smo prilike za to. Početi razmišljati o tome da su ključna državotvorna pitanja iza nas i da više pravdati svoju politiku činjenicom da je Hrvatska, eto, integrirana u Europsku uniju, nije dovoljno. Ključno je pitanje kako ljudi žive u ovoj zemlji. Taj društvotvorni aspekt je potpuno zanemaren i mi ga ne vidimo, kao što ne vidimo niti jednu suvislu ideju kako riješiti problem demografskog zaostajanja, koji dugoročno zapravo prijeti raspadu svih sustava, i socijalnih, i zdravstvenih, i mirovinskog, i tako dalje. Nema rješenja, nema razgovora na tu temu. Dakle, nemamo prevelika očekivanja. Mi smo kao socijaldemokrati ovo ljeto proveli u kontaktu sa našim građanima i moramo reći da razina nepovjerenja prema institucijama, ta niska razina socijalnog kapitala je doista krajnje zabrinjavajuća. Mi ćemo kao najveći oporbeni klub i najveća oporbena stranka ili jedna od najvećih oporbenih stranaka
učiniti sve da ovu godinu maksimalno iskoristimo da zagovaramo, odgovorno na vaše pitanje, da zagovaramo interese ljudi, građana koji su nas birali u ovaj Sabor, da budemo na njihovoj strani, njihovi glasnogovornici i da u okvirima mogućnosti koje imamo u ovom sustavu koji je potpuno Sabor stavio po strani, u kojoj je postao obična dizačnica ruku, napravimo najviše što možemo. Očekujete li parlamentarne izbore prije europskih? Kada očekujete raspuštanje Sabora? Pa nemam ja tu očekivanja, sasvim sigurno da će se vladajuća stranka rukovoditi pragmatičnim razlozima, procjenjujući kad je to njima najoportunije i da je to njihov jedini pravi, ključni razlog za raspisivanje izbora, odnosno raspuštanje Sabora, da li će to biti u proljeće ili će to biti u iduće ljeto, to će oni procijeniti šta im najviše odgovara. Nemam očekivanja, to se mora dogoditi tijeku iduće godine svakako. Sklon sam vjerovati da će to ipak biti proljeće prije europskih izbora. Kako će socijaldemokrati na te izbore, sami ili nekim savjetom? Pa mi dosta razgovaramo sa ono malo stranaka što je još uvijek ostalo na političkoj sceni, na tom lijevom centru, na ljevici centru, razgovaramo o mogućnostima, o načinima izlaska, a posebnu pažnju pridajemo razgovoru sa pojedincima. Ugledni ljudi koji imaju karijere, profesionalne karijere, koji su se dokazali, nerado se uključuju u politiku. I takve ljude je teško motivirati, a jako su potrebni, neophodni su i mi bismo htjeli biti ta točka okupljanja te, dakle, jedne progresivne, jedne moderne, jedne poštene, pametne Hrvatske koja može ponuditi alternativu cijeloj toj upravljačkoj paradigmi koju imamo 30 godina. A ko vam od tih malo što je preostalo sa njegovog centra, stranaka, dolazi? Pa ajde da ostavim to ipak dok se ne završe naši razgovori, dok ne vidimo kako ćemo. Ne znam, tipovi klasičnih koalicijskih sporazuma su također mogući, ali mogući su neki drugi oblici suradnje. Dakle, ja sam zato da budemo fleksibilni u ovom svom dugom sjećanju u politici. Znam da je bilo različitih modaliteta izlaska na izbore, svjesno dogovorenih. Pada mi na pamet, recimo, ta 2000-ta, kada smo izišli, s jedne strane je bio SDP i HSLS kao nekakva okosnica buduće vlade, ali izišla još jedna grupacija stranaka koje su se kasnije spojile, formirale vladu koja je teško do duše funkcionirala ili je bila takva percepcija, ali u svakom slučaju puno je toga još otvorenih pitanja i moram reći i različitih pogleda na to što se želi postići. Dobro, tko vam ne dolazi u Pa to je sasvim sigurno u svjetonazorskom smislu stranke kojima se teško možemo naći, tipa Domovinskog pokreta, Mosta, Suverenista, dakle desne stranke koje iskazuju sumnjičavost prema elementarnim ljudskim pravima koja mi snažno zagovaramo. Dakle, to nisu stranke s kojima mi možemo koalirati. Pa nikoga ne bismo isključili. Kada bismo mi bili ta ključna i vodeća stranka koja će stvoriti taj nekakvo jezgro okupljanja u perspektivi, možda bismo pozvali i tu stranku da nam se priključi, vjerujući ili znajući da je u toj stranci još uvijek ostalo mnogo čestitih, poštenih, dobronamjernih ljudi koji su, eto, stjecajem nekakve okolnosti, da sad ne ulazim u to, izabrali vodstvo koje je devastiralo tu stranku u svakom pogledu. Dakle, da pojednostavimo, socijaldemokrati bi mogli sa SDP-om na birališta, ali pod uvjetom da socijaldemokrati imaju premijerskog kandidata? Mogli bismo, ukoliko bismo mi imali premijerskog kandidata, kao stariji partner
pozvati i SDP da nam se pridruži. Možete li komentirati izjavu bivše predsjednice koja je u jednom podcastu britanskom rekla da su se u izbore kako je ona izgubila predsjednika Milanovića umiješali u hibridnim djelovanjem su utjecali na taj ishod tih izbora pa ona zato izgubila jer izabrali su Milanovića. Kako vam to zvuči? Šta kažete o ta teorija? Ne znam odakle izvlači te teorije zavjera i tko je za koga radio, bez nekakvih jasnih dokaza izgledaju kao onako nekakvi filmski scenariji. Ja jedno znam da je bivša predsjednica, u tome postoji brojni dokumenti, zagrljena, ljubila se sa Putinom, davala mu dresove hrvatske reprezentacije, imala je prilično korektne i lijepe odnose sa Putinom, tako da mi je teško proniknuti, teško komentirati da li bi šta od toga bila istina i ne znam zašto se s tim izlazi sada. To može biti zanimljivo pitanje. Ja